Gospođo Sandra, vi imate informacije kada je riječ o gradu Kaštela, kako na koji način žene djeluju u poduzetništvu? Evo, pratili ste ovaj naš okrugli stol. Kako ga komentirate i uistinu, je li u društvu postoje određene barijere ili prepreke za napredovanje žena pa i u poduzetništvu i u gospodarstvu? Pa u društvu inače postoje barijere za napredovanje žena, još uvijek smo, pogotovo mi u Dalmaciji, u društvu koje doživljava ženu kao majku, domaćicu, još živi ta snažna slika. U politici također, budu pogotovo u ovim demokršćanskim strankama, žena je divna, potpora, suradnica i to, ali žene liderice baš onako i nisu uobičajene. U poduzetništvu se danas, s obzirom na krizu i sve događanja u društvu, teško snalaze i muškarci i žene, budući da je zaista teško ostvariti napredak i nekakav svoj posao, a žene još i više, budući baš da su žene, iako bih rekla da žene lakše ostvaruju uspjeh, jer su navikle da moraju raditi dvostruko više za isti uspjeh kao muškarci. Da, rekao bih, sve ove dame koje su sudjelovale u panel diskusiji okruglog stola su hrabre žene sa idejom da uistinu se pokrenu u životu i da pokažu da žene mogu biti uspješne. Pa kao što sam rekla i na kraju ove panel diskusije, sretna sam što postoje žene u poduzetništvu koje stvaraju klimu u društvu, da su žene jake, da su sposobne i time zaista značajno doprinose položaju žene u društvu općenito. I za kraj, što bi poručila damama koji još uvijek se nečkaju i nisu dovoljno hrabre da krenu u svijet poduzetništva? Pa poručila bi im da se prvenstveno više poštuju, da poštuju same sebe, da vjeruju u sebe, jer žene su zaista sposobne jednako kao i muškarci, ako ne i sposobnije, i želim im svu sreću, samo treba krenuti. Kao što je rekla Ivana Ninčević, nema tu nekog klika. To je u nama ili nije u nama, da se dovoljno cijenimo i da vjerujemo u svoje snage i da budu hrabre. To je to. Hvala vam lijepa, želimo uspjeh.